Oni o ljudima koji su ubijeni zbog svoje vjere, nacionalnosti, političkih stavova i vrijednosti koje su zagovarali. Ovdje je počinjen strašan zločin i treba podsjećati mlade generacije da zlo postoji, da postoje ljudi koji su uvijek spremni činiti ovakve grozne stvari, a naša je zadaća onih koji vodimo zemlju, koji javno djelujemo, upozoravati da sloboda, demokracija trebaju svoje čuvare, da uvijek moramo voditi račune o tome da i mir, i ljudska prava, i manjinska prava trebaju biti stečevine moderne hrvatske države. Bila korona u ovom domu? Prošle godine je bilo nekoliko desetaka, a sada je više od 2000, skoro 3000. Je li to jedini razlog? Premijer je jasno rekao da on ne želi zajedničku jer ne želi govoriti. Ovo je prvi razlog. A dalje? A drugi? Brzo ste krenuli. Dakle, s obzirom na sve ono što smo čuli u zadnjih nekoliko mjeseci, dok se ne steknu uvjeti, smatram da je puno bolje da svako za sami stekao. Pazimo što govorimo jedni o drugima, da bez obzira na naše razlike, uvažavamo jedni drugi. Zašto govorite o množini? Zašto govorite o množini? Ne bih više o toj temi. Danas je takav dan i takvo mjesto da o tome ne treba govoriti. Oprostite, samo nisam vidjela cijelo izaslanstvo, imali oporbenih zastupnika? Oporbenih zastupnika nema. Zastupnik. Ovdje je s nama bio i potpredsjednik Sanader i potpredsjednik Radin. Ne znam, su tu, nisu. Pozvao sam kao predsjednik Sabora, kada su utvrđeni termini, sve klubove da se pridruže i da dadu po jednog predstavnika svoga kluba. Međutim, evo, ovo je njihov odgovor. Zašto ih nema, morate pitati njih. Nadam se da će ili samostalno ili u okviru nekog drugog izaslanstva položiti vijence, sudjelovati u polaganju vijenaca, jer se radi o nečem što je iznimno bitno i vjerujem da će to učiniti. Tog naroda žrtva i pravo ovog logora? Smatram da sve simbole ustaškog režima treba zakonski sankcionirati. Dakle, sve ono što podsjeća i što je bio dio simbolike ustaškog pokreta treba biti zakonski sankcioniran. Hoće li ići u saborsku proceduru zakon, izmjene kaznenog zakona, najavljuje Franjo Habulin, gdje bi se do 3, 4 ili 5 godina sankcioniralo upravo promocija ustaških simbola, pretpostavljam onda i taj pozdrav. Dakle, o tome još nismo razgovarali kakva je bila zakonska regulativa, ali volio bih isto tako naglasiti da moramo raditi razliku između ustaškog simbola i simbolike HOS-a iz Domovinskog rata. Dakle, smatram da je stav radne skupine koji je naglasio tu razliku i oštru osudu ustaškog režima i zakonsko sankcioniranje ustaških simbola, ali istovremeno i mogućnost da se na komemoracijama onima koji su stradali pod znakovljem HOS-a ipak omogući da taj simbol, dakle HOS-a, znakovlje HOS-a, bude dozvoljen. Činjenice i okolnosti i da imaju razumijevanja za žrtve koje su postojale sa svih strana. Hrvatska povijest je bremenita, nije laka, zato se i svih ovih godina nisu našla adekvatna zakonska rješenja, ali mislim da smo kao društvo dovoljno zreli da u demokratskoj raspravi, argumentiranoj raspravi, pronađemo rješenja koje će, još jednom ponavljam, zaštititi svaku žrtvu i osuditi svaki zločinački i totalitarni poredak. Dakle, inicijativa bez iznimke, ako sam vas dobro shvatila, za HDZ, dakle, nećete dati joj potporu. Bez iznimke za HOS, jel tako, inicijativa HDZ-u nije prihvatljiva. Nemojte, molim vas da sad ne budemo crno-bijeli. Dakle, ovo nije crno-bijela tematika i moramo biti vrlo argumentirani i vrlo sofisticirani o tome kako ćemo